U 2011. godini uradili smo sljedeće. Organizirali smo 19 edukativnih predavanja, 2 javne tribine, 3 veoma uspješna seminara, nekoliko zanimljivih videoprojekcija. Bili smo organizatori promocije 3 vrijedne knjige. Pokrenuli smo multimedijalni projekat Muslim Medija i istoimenu stranicu koja je dostigla veliku popularnost. Ukupno je režirano i snimljeno 38 kratkih filmova. Napravili smo dokumentarni film Muslimani pod opsadom, koji će, ako Bog da, u narednih mjesec dana u cijelosti biti dostupan široj javnosti. Pokrenuli smo 4 infoštanda Islama i tom prilikom podijelili preko 850 DVD-eva i preko 500 letaka. Uspješno smo pokrenuli i realizirali kurs Abeceda Islama, ja živim Islam u trajanju od 44 časa. Organizirali smo 5 zajedničkih iftara tokom Ramazana na kojima je prisustvovalo 260 osoba. Podijelili smo preko 60 paketića našim najmlađima, djeci. Organizirali smo 2 okrugla stola o aktualnim temama. Podijelili smo 300 knjiga, brošura i časopisa. U saradnji sa Medžlisom Islamske zajednice Sanski most i udruženjem AKOS organizirali smo posjete 3 zdravstveno-socijalnim ustanovama u našem gradu. Organizirali smo halku učenja Kur'ana na pamet u 15 termina. Tokom 2011. godine uručili smo 59 paketa za isti broj porodica. Vrijednost ove pomoći iznosi 3540 konvertibilnih maraka. U saradnji sa humanitarnom organizacijom Dirhem uručili smo financijsku pomoć za 13 porodica na ime liječenja i nabavke lijekova u iznosu od 2000 konvertibilnih maraka. Za narod Palestine prikupili smo i donirali određen broj paketa odjeće i obuće. Učestvovali smo u financiranju 2 jetima iz Gaze sa mjesečnom donacijom od po 35 eura. U saradnji sa humanitarnom organizacijom Dirhem realizirali smo humanitarnu akciju Mi nismo zaboravili Srebrenicu, a vi, i tom prilikom posjetili povratnike i uručili im 30 paketa s 30 porodica u vrijednosti od 4500 konvertibilnih maraka. Zajedno sa humanitarnom organizacijom Dirhem podijelili smo 50 bajramskih paketa od donatora Svjetske asocijacije muslimanske omladine. Ukupna težina donacije je oko 500 kg. Podijelili smo 78 bajramskih paketa najugroženijima. Ukupne vrijednost preko 5000 konvertibilnih maraka. U akciji pomoći napaćenom narodu Afrike prikupili smo i uplatili 1200 konvertibilnih maraka. U protekloj godini podijelili smo institucijama i pojedincima 1350 kg kurbanskog mesa. Donirali smo 1 računar za 2 djevojčice, učenice osnovne škole. Uprava centra i volonteri održali su 38 radnih sastanaka vezano za aktivnosti našega centra. U protekloj godini uradili smo vjerovatno dosta. Ali uz vašu podršku uradili bismo vjerovatno daleko više. I just break down.